Dobar dan i pozdrav svima! Današnji video je malo drugačiji. Danas ću komentirati uspjeh Arnolda Schwarzeneggera. Video o njegovom uspjehu, kratki dokumentarac, nalazi se ispod u opisu. Možete ga slobodno pogledati, podijeliti, pričati o njemu. Zapravo preporučujem da ga više puta pogledate, pogotovo kada emotivno padnete, jer on pomaže, isto kao puno drugih videa ili knjiga. Najviše volim takve videe ili knjige gdje vidim da su obični smrtnici, poput svih nas, postali uspješni. Onda je moguće i za mene i za sve vas. Imali su svakodnevne probleme, borbe, borili su se protiv mišljenja drugih ljudi, vanjske okolnosti su im smetale, imali su prepreke, ali su uspjeli. To možemo i svi mi, kad prestanemo smišljati izgovore i kad krenemo za onim za što znamo da zaslužujemo. Moguće je. Ako razmišljamo poput Arnolda Schwarzeneggera ili drugih velikih ljudi, uspješnih ljudi, ako djelujemo poput njih, ako se osjećamo poput njih u vezi naših ciljeva, strasti, snova, dostupan nam je uspjeh i on je rezerviran za sve nas. Zašto odvajamo sebe od drugih ljudi koji su uspješni? Najlakše je reći, ah, to je on, on je imao sreću, on je sad uspješan. To tako možda izgleda, ali to nije tako. Sreća dolazi kada se posvetimo onome što volimo, kada idemo naprijed, kada ignoriramo tuđa mišljenja i umjesto toga slušamo sebe i svoj glas koji govori ti to možeš. Zato obožavam takve videe, jer onda vidim da ja mogu i da svi mi možemo ostvariti ono što želimo ostvariti. Još jednom, video je ispod u opisu, slobodno ga pogledate, podijelite. Budite pozdravljeni, vidimo se neki drugi put.